Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. 27 škola na području Vukovarsko-srijemske županije teško je stradalo u nevremenu koje je u posljednjih tjedan dana u dva navrata pogodilo istok Hrvatske. Gimnazija u Županji je među tri najoštećenije škole. 700 kvadrata krova vjetar je otpuhao, a sada treba smisliti gdje će 250 učenika pohađati nastavu u rujnu. Prije tri godine krov osnovne škole u Gradištu obnovljen je zbog prokišnjavanja. Uloženo je 1.100.000 kuna, a sada je sve vraćeno na početak. Krova nema i potrebna je temeljita sanacija već popravljenog. Ministar znanosti i obrazovanja Radovan Fuchs najavljuje kako će sve škole biti obnovljene, a bude li potrebno, ubrzat će se i postupak javne nabave koji bi po redovnoj proceduri onemogućio obnovu na vrijeme. Tenja je prije nekoliko mjeseci postala novi dom za 68 obitelji. Gradi se novi dječji vrtić koji bi trebao biti gotov 2025. U tijeku su i radovi vrijedni 200.000 eura na svlačionicama nogometnog kluba Slavonac. Povećat će se ove godine i kilometri biciklističkih staza u ovom naselju. Najznačajniji su to odrađeni započeti projekti u posljednje vrijeme u Tenji, u jednoj glavne teme svečane sjednice održane povodom dana mjesnog odbora i župnog goda Svete Ane. Istaknut je na sjednici i vidljiv napredak u području kulture, jer od ove godine manifestacija Slavonija u jesenci zlatna uvrštena je među događaj od posebnog značaja koje financira grad Osijek. Odana je ovom prilikom i počast onima koji su izgubili živote u Domovinskom ratu. Njima u spomen uoči svečane sjednice vijeća mjesnog odbora zapaljene su svijeće i položeni vijenci. Zoološki vrt Osijek, najveći u Hrvatskoj i ovom dijelu regije, od sada se može pohvaliti i najvećim i najmodernijim oporavilištem za strogo zaštićene divlje životinje. Oporavilište je izgrađeno u sklopu 860.000 eura vrijednog projekta, koji je u potpunosti financiran sredstvima iz europskih fondova te iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Osim zgrade oporavilišta s ambulantom, tu su i volijere za izletavanje ptica, hladnjače za skladištenje hrane, te vozila za prijevoz hrane i životinja. Inače, Osječki zoološki vrt još od 2017. ima registrirano oporavilište u kojem najčešće brinu o ozlijeđenim zaštićenim pticama poput roda, sova i orlova, no sada će ta skrb biti na znatno višoj razini. Završna konferencija projekta održana je nakon obilaska oporavilišta u Zoo hotelu. Udruga trgovine i logistike UTIL u utorak je pozvala vladu na ponovni dijalog o regulaciji rada nedjeljom kako bi se isti uredio kroz zakon o radu i to tako da se regulira za sve radnike, a ne samo za one u trgovini. Navode kako je prošlo 20 dana od implementacije novog zakona o trgovini kojim je zabranjen rad nedjeljom, a već se naziru teške posljedice i za poslodavce i za radnike. Dio trgovaca ima velike gubitke jer se promet nije prelio na druge dane, te postoji realna opasnost od zatvaranja nekih trgovina i gubitka radnih mjesta. Istaknuli su iz udruge, napominjući kako vjeruju da to nije bila intencija ni želja zakonodavca. UTIL je u potpunosti podržao zadnju promjenu zakona o radu, s kojim je za sve radnike u Hrvatskoj uvedena minimalna satnica rada nedjeljom, blagdanima i praznicima, odnosno plaća za rad nedjeljom povećana je 50% u odnosu na satnicu za redoviti rad. Međutim, smatraju da se rad nedjeljom učinkovito i pravedno može riješiti samo tako da se regulira rad nedjeljom, a ne da se selektivno zabranjuje rad pojedinim djelatnostima, poput trgovine u ovom konkretnom slučaju. Na krilima sjajne izvedbe i uvjerljive 6-1 pobjede na startu prvenstva protiv Slaven Belupa na otvaranju Opus Arene, nogometaši Osijeka dočekaju prvi susret drugog pretkola UEFA konferencijske lige protiv mađarskog ZTE Zalaegerszega, koji je na rasporedu u četvrtak od 20 sati. Trener Stjepan Tomas najavljuje napadački orijentiranu igru bijelo-plavi kao i protiv Slaven Belupa, kada je pogotke postiglo 6 različitih strijelaca, među kojima i napadački četverolist Mijerez, Lovrić, Caktaš i Fučak. U odnosu na taj susret protiv Mađara pravo nastupa nema grčki stoper Stefanos Evangelou, koji je stigao u Osijek s neodrađenim crvenim kartonom u europskom natjecanju. Sigurno je kako će njegovo mjesto zauzeti Armenac Stjopa Mkrčan, no trenera Tomasa brine mogućnost da izostane i drugi standardni stoper Adrian Leon Barišić, koji pokušava zliječiti bolove u svojedobno operiranom koljenu.
U četvrtak unutrašnjosti zemlje početkom dana moguća je mjestimična magla, danju ponegdje umjeren razvoj oblaka, no bez oborina. Vjetar će na kopnu biti uglavnom slab, na istoku će biti slabog do umjerenog sjeverozapadnjaka. Jutro na kopnu svježe s temperaturama od 8 do 13, a najviše dnevne između 22 i 26 Celzijevih. Pratili ste vijesti, ostanite uz TV repliku, vidimo se ponovno u dnevniku od 18 sati.